Razoran zemljotres koji je krajem prošle godine pogodio Hrvatsku nanio je veliku štetu i pograničnoj opštini Dvor. Šteta je prijavljena na preko 1100 objekata. Zemlja i dalje podrhtava, šteta je sve veća, ali i strah građana. Sve ovo ponovo je otvorilo pitanje o opravdanosti izgradnje odlagališta nuklearnog otpada u kasarni Čerkezovac u selu Matijevići, nedaleko od centra Dvora i rijeke Une. Na zebnju građana Hrvatska se mnogo ne obazire. Počinje da istražuje teren kako bi dobila dozvolu za odlaganje radioaktivnog otpada. Iz BiH upozorenje u sebi se mogao da uključi i MIP BiH. Čemu su dvije države bliže? Dogovoru ili tužbi? Istraživao Boris Andžić. Nikad jedna nevolja ne ide sama. Selo Matijeviće kod Dvora nije zaobišao ni zemljotres. Gotovo da nema kuće na kojoj se ne vide posljedice katastrofe. Stradali su krovovi, dimnjaci, zidovi. Slike užasa i danas su pred očima Milana Tomekovića iz Matijevića kod Dvora. U kući koja je pretrpjela ozbiljna oštećenja, najviše na krovu, tada je bio sa suprugom i troje djece. Prvi se jako osjetio, prvo je zagrmelo onaj tutanjak i onda nakon njega pa jedno 10 sekundi je treslo. Međutim, nakon njega je još malo kasnije još jedan slabiji bio i onda tak nekoliko dana za redom se osjetilo podrhtavanje zemlje. Bilo je još, čini mi se, 2 ili 3 puta dosta jako streslo. Djeca su se uplašila. Prvi puta im je to se dogodilo u njihovim životima. Pogledajte. Za koliko je ona sjela ovdje? Koliko je ona sjela ovdje? Kupatilo, morat ću vam ovoga pokazati. Kuća Anite Kolarec u zemljotresu je pomjerena za gotovo 5 cm. Dok s porodicom čeka statičare koji će procijeniti stepen oštećenja i uslovnost njene kuće za dalji boravak u njoj, ne krije da je u strahu, jer novi zemljotresi se dešavaju svaki dan. Za 5 cm je sjela, popucali su zidovi. Mi ne znamo da li mi smijemo dalje biti u našoj kući, jer svakim danom imamo podrhtavanje tla i potrese. U ovih proteklih 3 tjedna mi nemamo dana da nema ovoga podrhtavanja i da nema potresa. Znači, ali već smo, ja ne znam, da li smo već toliko dobili po živcima da već ne reagiramo na onih 3,5, ali one od 6,3 je bilo 23 sekunde, nevjerojatno koliko dugo može trajati. Ipak, uprkos šteti koju je pretrpio, Dvor nije bio u fokusu hrvatskih medija. O štetama je moglo da se vidi tek iz šturih izvještaja. Zemljotres je, međutim, osim štete koju im je nanio, ponovo otvorio je bolnu ranu stanovništva ovog mjesta. Naime, u Matijevićima, na lokaciji Trgovske gore, nalazi se kasarna Čerkezovac, u kojoj bi Hrvatska trebala dogradi odlagalište nuklearnog otpada. Anita Kolarec je i dugogodišnji aktivista koji se bori protiv ovog problema. Kaže, osim svih ostalih argumenata, zemljotres je možda i najveći adut u nastojanjima da se na ovom mjestu ospori izgradnja nuklearnog odlagališta. Da li smijemo ući u krug vojarne Čerkezovac? Naravno da ne smijemo, tako da ne možemo procijeniti kolika je šteta tamo. O tome se čuti, ali s obzirom da vidimo da su sve kuće dobile od potresa oštećenja, možemo pretpostaviti što se dešava i tamo. Ipak, moguće je prići blizu ulazne kapije Čerkezovca, do kasarne koja se nalazi u neposrednoj blizini kuća vodi makadamski put. Pogledajte put kakav je prema vojarni. Evo, rupa na rupi i nema asfalta nego je makadam. Ovdje je izvor, ako možete usporiti, ovdje je izvor iz kojeg cijela općina Dvor dolazi sa karnisterima uzimati vodu. Tu je bio odron 2018. kojeg su oni samo stavili trakicu, bili neku tamo da je opasno se približavati tome, nisu sanirali. Čitavo područje oko kasarne je naseljeno. Prve kuće nalaze se 200 metara od ulaza u kasarnu. U jednoj od njih žive i Ankica i Stojan Grčić. Zemljotres se u blizini Čerkezovca, kažu, i tekako osjetio. Kuća im je oštećena. Ja bila u kući, nisam mogla izići iz kuće. Ja podijem pa me vrati nazad. Supruga je bila unutra.
ona je osjetila više. No da, preko se treća se televizija radio. Ja nemam pojma šta je. A onaj drugi sam bila u krevetu, kao da me struja trese. Pogledajte da ovo je sve nezaštićeno. Ova šuma ovdje, ako u slučaju dođe do požara, kako oni misli ovoga spriječiti požar da on ne dođe do vojarne, bivše vojarne, jer evo nema niti jedne protupožarne vlake ovdje. Znači svi od potresa, od poplava, od požara, ništa ovdje nije zaštićeno. Sama kasarna, međutim, zaštićena je od radoznalnih pogleda. Pristup nije moguć, a sve je obavijeno velom tajne. Nije poznato kako unutrašnjost objekta izgleda, niti šta se u njemu nalazi. Ipak, za stanovništvo Matijevića izvjesna je samo opasnost koja im prijeti. Na primjer, ovaj tu kanal iza susjedne kuće, on vodi skroz gore iz kasarne, iz vojarne kako će, nije bitno. Ovoga, znači, odvod ide i slijeva se u rijeku Unu. Znači, da se šta dogodi, automatski je zagađiva sve. Tu odmah nam je blizu, nema 200 metara, izvor pitke vode. Da je zemljotres zaista najbolji dokaz da je tlo u okolini dvora trusno i kao takvo neupotrebljivo za izgradnju nuklearnog odlagališta, saglasno je i rukovodstvo opštine Dvor, ali ostalih lokalnih zajednica iz Hrvatske i Republike Srpske koje gravitiraju u okolini dvora. U ovoj opštini nadaju se da bi najavljeni istražni radovi, koji će provesti Hrvatska u narednih 19 mjeseci, trebalo da pokažu da Čerkezovac nije adekvatna lokacija za smještanje nuklearnog otpada. Nadamo se da taj studija utjecaja na okoliš će pokazati sve one elemente o kojima mi govorimo i da će on biti negativan i da neće doći, to ako bude negativan, to znači da neće biti uspostave centra za zbrinjavanje radioaktivnog otpada na području Čerkezovca, odnosno na području Trgovske gore. Mogućnost razornih zemljotresa, mogućnost ugrožavanja samoga centra Čerkezovca je jako velika i mislim da je to rizik ne samo za građane Bosne i Hercegovine, nego i za građane Republike Hrvatske. Odlaganje nuklearnog otpada na ovom području imalo bi dalekosežne posljedice po životnu sredinu i zdravlje više od 250.000 stanovnika iz 13 BiH opština. Njihov posljednji potez u BiH vide kao potvrdu da je Hrvatska ozbiljna u svojim namjerama i da neće odustati odlaganja spornog otpada na samoj granici sa BiH. Resorni ministar Staša Košarac pozvao je Ministarstvo inostranih poslova BiH da se uključi u rješavanje ovog problema. To znači da Ministarstvo inostranih poslova i ministra Turković trebaju da traže od Hrvatske da naši eksperti uđu na teritoriju Čerkezovca i da paralelno sa istraživanjem koje vrši hrvatska strana, to vrši i strana iz Bosne i Hercegovine. BiH je tek nedavno formirala pravni i ekspertski tim koji se bavi ovim pitanjem. Hrvatska strana od prvog dana ne obraća pažnju na inicijative iz BiH, ističe član pravnog tima profesor Vitomir Popović. Vremena je sve manje, a rad komisija dodatno usporava činjenice da je oko svakog pitanja, pa i onog najbanalnijeg, neophodan konsenzus sva tri naroda. Bilo je govora čak prilikom usvajanja poslovnika o radu, insistirali se na tom konsenzusu čak i kod utvrđivanja dnevnog reda. I to je jedna obična besmislica. Znate vi, ako morate imati konsenzus kod dnevnog reda, znači da svako pitanje, dakle, koje se stavlja na dnevni red, mora praktično biti usaglašeno između svih. Dovoljno je samo da je neko protiv i onda nemate ni dnevnog reda. A zamislite tek, ako stavite na dnevni red, na primjer, pitanje pokretanja arbitražnog ili sudskog postupka protiv Republike Hrvatske. Kad bi mi u tom smislu mogli imati konsenzus? S druge strane, Popović ističe da osim argumenata koje je iznijela struka, skladištenje radioaktivnog otpada na samoj granici BiH i Hrvatske nije prihvatljivo ni s aspekta niza međunarodnih konvencija koje regulišu ovu oblast. Koliko Hrvatska ne bude željela da sarađuje, na što je obavezna kao potpisnica konvencije, jasno je da protiv nje slijedi vođenje sudskog postupka, ističe Popović. I za pokretanje arbitražnog postupka je potrebna saglasnost Republike Hrvatske. Ja sam siguran da oni neće nikada dati saglasnost na to. Imaćemo i dodatne probleme u okviru nas, dakle ovdje u Bosni i Hercegovini, ali postoji neki drugi mehanizmi, dakle na kraju i sami građani koji tu žive i svi ostali mogu da tuže Republiku Hrvatsku pred Europskim sudom za ljudska prava, jer se na ovaj način ozbiljno ugrožavaju standardi koji su utvrđeni Europskom konvencijom i njenim protokolom. Teško je predvidjeti kakav će biti ishod, ali ja još uvijek hoću da vjerujem da će Hrvatska morati biti svjesna činjenice da ne zateže bilo kakve odnose sa susjednim državama, jer to može uvijek da se vrati na drugi način. Znate, to ako to bude išlo tako i ako se ne bude uvažavalo ono što nadležni organi institucije Bosne i Hercegovine govore, onda je moguće očekivati da će on dobiti suprotno nešto na nekom drugom mjestu. Pa to je?
pa mogu dobiti odlagalište nuklearnog otpada kao i što su oni nama uradili. Ishod čitavog ovog procesa teško je predvidjeti. A najdeblji kraj izvući će oni koji se, kako se čini, najmanje pitaju. Kako će biti prijatno? Da. Kako? Ali šta da mi radimo sad? Da, mi možemo. Eto, supruga kaže, nisu djeca tu, ovo ono, mi smo pri kraju, pa ima i toga. Mi tu ne možemo ništa. Kako vlada odluči, tako mi moramo durati. Svjesni su stanovnici Matijevića da ne mogu uraditi mnogo, osim što i dalje ukazuju da je područje dvora podložno poplavama, klizištima, zemljotresima. Da u tom području u dvije države živi četvrtina miliona ljudi. Naučili su trpjeti, pa će, kažu, skupiti snage i da nastave sa borbom. Hrvatska o ovom pitanju i dalje ćuti.